Dobar dan, ja sam Laura i u ovome videu upoznat ću vas sa sučeljem alata Snap. Ovaj video prati PowerPoint prezentaciju Uvod u sučelje alata Snap. U prezentaciji možete pronaći upute te zadatke koje morate izraditi. Snap je vizualni programski jezik, te umjesto pisanja programa pomoću tipkovnice, programer u Snapu radi na principu povlačenja i ispuštanja naredbi. Radna površina Snapa podijeljena je na sljedeći način. Na lijevoj strani radne površine nalazi se odjeljak s blokovima naredbi, te sadrži 8 različitih skupina naredbi. Naredbe za kretanje, izgled, zvuk, olovku, upravljanje, osjetila, operatore i varijable. Naredbe povlačimo i ispuštamo u odjeljak za sastavljanje skripti. U ovome odjeljku slagati ćete sve kodove. U gornjem desnom kutu nalazi se pozornica sa objektima. Na pozornici možete vidjeti što vaš programski kod radi. Klikom na gumb sa crnim pravokutnikom možete smanjiti vašu pozornicu, te klikom na isti gumb možete vratiti u prvobitno stanje. Klikom na gumb sa strelicama pozornica se uvećava preko cijelog ekrana, te klikom na isti gumb vraća se u prvobitno stanje. Ispod pozornice nalazi se lista vaših objekata i pozornica. Na vrhu vaše radne površine nalazi se alatna traka. U alatnoj traci nalazi se gumb sa ikonom papira. Klikom na njega otvara se padajući izbornik. Ovdje se nalaze opcije za kreiranje novog objekta pod opcijom Novi, otvaranje postojećeg objekta pod opcijom Otvori, te spremanje vašeg projekta pod opcijom Spremi kao. Odabirom opcije Spremi kao otvara se novi prozor u kojem možete odabrati spremanje vašeg projekta na oblak ili vaše računalo. U ovom trenutku odabrat ćemo opciju Odustani, budući da nećemo ništa spremiti. Kliknimo ponovo na ikonu papira. Odabirom opcije Izuz projekta vaš projekt će se spremiti u formatu XML. U idućim projektima dobit ćete polugotove igre koje je potrebno doraditi i njih ćete prvo spremiti na računalo, a potom pomoću opcije U vezi otvoriti u Snapu. Odabirom opcije Kostimi možete odabrati neki od kostima koji su ponuđeni u Snapovoj knjižnici. Pričekajmo da nam se kostimi otvore. Ovdje su neki od kostima koje sadrži Snapova knjižnica. U ovom trenutku odabrat ćemo opciju Odustani. Odabirom gumba sa ikonom oblaka možete se odjaviti iz vašeg korisničkog računa ili promijeniti vašu lozinku. Odabirom gumba sa ikonom kotačića otvaraju se padajuća lista u kojoj imate opcije za promjene postavki. Ova skripta trenutačno nema imena, tj. nismo je spremili i nismo je imenovali. Nakon što spremimo, skripta će imati neko ime koje ćemo joj dodijeliti. Kreiranje novog objekta. Novi